Pozdrav i dobrodošli! Ispravan položaj sjedenja za volanom je jedan od glavnih preduvjeta ne samo sigurne, već i komfortne vožnje, naročito kada idete na neki duži put. Jer ako sjedalo ne postavite kako treba, ne samo da ćete se brže umarati i ukočiti, nego, što je još opasnije, možda nećete moći dovoljno brzo i adekvatno reagirati u nekoj opasnoj situaciji, recimo kada nešto izleti ispred auta. A jasno, kako je to nešto što niko od nas ne želi, idemo mi vidjeti kako se pravilno smjestiti za volan našeg auta. Dakle, ono što bi prvo trebali napraviti jest podesiti sjedalo po visini, što se u većini auta može. Ne svima doduše, ali uglavnom da. Razlog zašto početi od ovoga je to što se cijelo sjedalo često pomiče naprijed-nazad dok ga podešavate, pa bi to onda eventualno poremetilo ovo što ste možda već napravili. Jasno, na koju visinu sjedalo postaviti najviše ovisi o tome koliko ste visoki, a što hoćete postići jest da su vam oči otprilike u sredini šofer šajbe. Ako sjedite previsoko, onda vam krov stvara mrtvi kut, a isto tako, ako sjedalo spustite prenisko, onda od table ne vidite dobro cestu, naročito u ovom prostoru ispred auta. Kada ste to riješili, iduće što radite je podešavanje dubine sjedala, to jest koliko je ono odmaknuto od papučica. Nekakva idealna mjera je ovdje da kada stisnete kvačilo, koje ima najveći hod, noga i dalje nije u potpunosti ispružena, već ovako pod blagim kutem, jer ćete tako imati bolju kontrolu kada otpuštate kvačilo. Jedan zgodan trik kako ovo od prve pogoditi je da stisnete kvačilo, uhvatite se jednom rukom za volan, a drugom otkočite sjedalo, to ova ručica ovdje, i gurate ga dok postepeno ne dođete u takav položaj. Sljedeće, naslov. Ako ga stavite previše uspravno, ne samo da ćete biti nabijeni na volan i boriti se s njim, već ćete se i ukočiti prilikom svake malo duže vožnje. S druge strane, ako sjedite zavaljeni kao u fotelji, onda vam je volan daleko, što može biti opasno ako treba naglo motati. A uz to, sasvim je moguće da ćete se onda tokom vožnje ovako grbiti prema naprijed, što je naravno loše, naročito kod dužeg putovanja. Ono što hoćemo je da naslon sjedala bude malo otvoren u odnosu na ovaj donji dio, recimo neki 10-15 stupnjeva u odnosu na nekakvu zamišljenu okomicu. Na takav način ćete, kada sjednete, biti udobno naslonjeni, ali i dalje u nekom uspravnom položaju koji ne opterećuje leđa i mišiće. Zadnje što ostaje je da podesite volan, po dubini i visini. Većinom se to može, a ako ne, eventualno ćete morati se malo poigrati sa sjedalom da dođete u neki optimalni položaj u odnosu na njega. Uglavnom, ako se volan da podešavati, što se obično radi sa ovakvom nekom ručicom na stupu, onda ga izvučete tako da su vam ruke, kada ih držite na volanu, savijene u laktu pod ovako nekim blagim kutem. Dakle, ne ovako ravno, jer nam je onda volan daleko, niti ovako sabijeno pa da se borimo s volanom dok ga motamo, nego ovako. Dodatna provjera, kada stavite zapešće na vrh volana, lakat bi i dalje trebao biti lagano savijen. Na ovakav način, u svakom trenutku, kako god motali, imate dobar stisak i možete sigurno i nesmetano motati volan. I onda ga još idemo samo podesiti po visini, ne prenisko pa da ne vidite instrumente, ali ni previsoko pa da nam gornji rub je iznad same table i samim time onda dodatno zaklanja pogled. I sad kad je sjedalo ispravno podešeno i udobno ste se smjestili, treba korigirati retrovizore, ali o tome neću ovdje pričati jer to već ima objašnjeno ovdje, pa možete tamo pogledati. Uz to, u idućem videu ćemo ukratko proći ruke na volanu, kako ih držati i neke bitne stvari u vezi motanja. A do tada, vidimo se.